blind test ledenih kava. Nećemo ti otkriti okuse da ti malo otežamo, tako da evo, možeš staviti povez. Može? Može. A kako ti vidiš di uzimaš A ne vidim, niš buras. Aha, dobro, malo smo ti promiješali sad kavice. Napipaju slobodno. Kako pipaš u mraku, inače tak možeš i sad. Mača. Pistacija. Kako si pogodio? Ček, Zato kad mi je to najdraže, pistaciju volim. Ozbiljno, od prve, daj uzmi si još Ne, jedan. ozbiljno, ovo je pistacija. Koji ste vi lopine. Pistacija i? Pa brijem, ne znam, i ne znam. Lješćak. Dobro, Ja se ispričavam se, ali stvarno ne volim maču. to je mača. I imaš idući sad? Ovo je teško. Jel? Bila je njemu i prvo teško. Sad je bila pod stresom. Banana. Banana i? Banana i Split. Opa! Samo ovo. Aj, probaj nešto. Ne znam, ovo ne znam. Badem. Prvo slovo točno idem. Kokos. Isusa Bože. Iznervirala sam se čim sam osjetila okus mača. Evo ga. Tako. I ovo je zadnja. Boju nema, vjerojatno. Pa ima. Ima. Mango. Je li stvarno kava unutra? Je. Mango i šta? Mango i čao. Mača? Ne, ovo, Stvarno je mača to ti ovdje. mango ovo je mača. mača. A podsjetio si me zato što si rekao da zabijem slamku do kraja da ne osjetim maču. Da. Jesi kad pio maču? Pa brijem da da, ali ne toliko puta, očito da zapamtim koji je. Pa ovo ti je ledena kava od mače. Ma bit će ti to dobro, ja mislim. Kao ne osjeti se ta mača toliko kad je... Baba kad me nagovara da pojedem varivo pošto. Da. I bit će dobro jedi. Kad poslije? Da, dobro je. Nije strašno. Dobro, bolja je ova mača od Ok, ove. hvala ti puno. Još kaži koja ti je najbolja od ovog svega? Ova, mango. Ozbiljno mango, bolja ti od Banana Split. Da, uvijek. Mogu skinuti. Može. Hvala ti. Ček, kako si mislio da je pistacija? Da, na prvu. Pa viš kako sam samo uvjereno. Znači, banana, kao onak. Ali ovo me čudi da ne osjetiš okus, da nema, da nema okus. Ima nešto.